Poštovani gledatelji, dobra večer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sedmica, emisije u kojoj donosimo pregled na aktualne zbivanja ovog tjedna. Evo što sve izdvajamo za vas. Obilježava se mjesec borbe protiv ovisnosti u Republici Hrvatskoj. Je li Split postao grad duhova? Obilježen dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i obljetnicu stradanja Vukovara i Škabrnje. Vlada Republike Hrvatske je službeno raspisala predsjedničke izbore za 20. prosinca. Sjednicu je pratila naša kolegica Mija Krasić. Nakon što je premijer Andrej Plenković objavio datum predsjedničkih izbora nakon sjednice predsjedništva HDZ-a, danas je to i službeno potvrđeno na sjednici vlade. Tako će se 8. izbori od hrvatske samostalnosti održati u nedjelju 29. prosinca, a odluka stupa na snagu 28. studenog, kada ujedno započinju i rokovi za prikupljanje potpisa za kandidaturu. Predsjednički kandidati će od ponoći 29. studenog imati 12 dana da prikupe 10.000 potpisa punoljetnih građana Republike Hrvatske, a svaki birač će svojim potpisom moći podržati samo jednog kandidata. Potpisi će se moći predati Državnom izbornom povjerenstvu, a po isteku 12 dana Državno izborno povjerenstvo ima rok od 48 sati za objavu liste. Izborna kampanja počinje 13. prosinca i može trajati do ponoći 28. prosinca, a tada nastupa izborna šutnja. Ukoliko na dan izbora nijedan kandidat ne osvoji većinu glasova svih birača koji su glasali, ići će se u drugi krug u kojem bi se natjecala dva kandidata koji su osvojili najviše glasova, a datum bi bio 12. siječnja 2025. godine. O predsjedničkim izborima je govorio predsjednik vlade Andrej Plenković u svom obraćanju na današnjoj sjednici i slijede najzanimljiviji detalji premijerova govora. Prije svega da smo jučer u Hrvatskom saboru ministar Primorac i ja predstavili državni proračun za 2025. projekcije za 26. i 27. na temelju kojeg nastavljamo provoditi program vlade koji ima za cilj poboljšati životni standard naših građana i naravno osnažiti hrvatsko gospodarstvo. Tri su stupa ovoga proračuna. Prvi je povećanje plaća, mirovina i socijalnih davanja. Napomenut ću da je trenutno u Hrvatskoj zaposlenost od 1.730.000 ljudi. To je rast od 2,5% u godinu dana. Da imamo povećanje plaća, da je prosječna plaća u rujnu ove godine bila 1.322 eura, što je 14% više nego godinu dana ranije. Danas na sjednici vlade donosimo i odluku o raspisivanju izbora za predsjednika Republike. Prvi krug izbora održat će se u nedjelju 29. prosinca, kao što smo najavili ovoga tjedna. Hrvatska se prisjetila jednog od najtežih trenutaka svoje povijesti. Obilježio se dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i 33. obljetnica stradanja Vukovara i Škabrnje. Deseci tisuća ljudi iz čitave Hrvatske prošli su u koloni sjećanja ulicama Vukovara. Naš kolega Zoran Vrbatović nalazio se u Škabrnji gdje su položeni vijenci, zapaljene svijeće, a potom je služena sveta misa. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, je pozdrav iz Škabrnje, danas tužne, ali ponosne Škabrnje i danas deseci tisuća ljudi kod učasnika u prvom redu hrvatskih branitelja, gotovo nema mjesta u Republici Hrvatskoj, nema županije i u susjednoj Herceg Bosni koji nisu danas došli ovdje odati počast u Škabrnji, a jasno vjerujemo i sami da isto tako u našem gradu heroju u Vukovaru, jutros mimohod nakon kratkog programa, potom položen zajednički vijenac, u ovim trenucima traje i sveto misno slavlje, a mi za početak pogledajmo samo nekoliko naših kratkih izjava koje smo snimili danas ovdje u koloni u Škabrnji. Evo i našeg župana u koloni, sjećanje ovdje u Škabrnji. Župane, danas opet rijeke ljudi, rijeke hodočasnika, a na početku jasno i rijeke hrvatskih branitelja. Da, u istinu, posebno sam ponosan i sretan što je ovakav odaziv u Škabrnji. Danas, ja godinama sam dolazio, ali ne sjećam se da je ovoliko svijeta bilo. No, to je znak da nakon toliko godina sve više i više ljudi dolazi, prisjeća se i odaje pijetet onima koji su dali svoje živote za samostalnu, samostalnu Hrvatsku.
Mjesec studen je uistinu tužan mjesec tih godina bio za hrvatski narod, ali i mjesec ponosa, mjesec slave. I zahvaljujući upravo tom mjesecu i žrtvama i ovdje i u Vukovaru, po mnogim drugim stratištima, mi imamo danas slobodnu samostalnu Hrvatsku. Na nama je koji obnašamo odgovorne dužnosti, da ih radimo čestito, da radimo sa samoprijegorom i ne samo koji obnašamo dužnosti, nego svi građani Hrvatske na svom radnom mjestu, da daju maksimum na svom radnom mjestu kako bi izrađivali i gradili po volji i želji onih koji su dali svoje živote za nju. Ispred svoje vojske kao prije 33 godine zapovjednik obrane Škabrnje, naš Marko Miljanić. Marko, zajedno sa Hosovcima, zajedno sa hrvatskim narodom, zajedno sa rijekom hrvatskih branitelja i danas ponosni ovdje u vašoj Škabrnji. Pa vidite i sami da ovolika masa naroda, hrvatskih sinova i čeri, došla se pokloniti nevino prolivenoj krvi. Mi smo branili krvavo Škabrnju. Ja se zahvaljujem prije svega svome najvećem prijatelju, mome kolegi, ratnome pukovniku Marku Skeji, koji je u najtežim danima rata, znači kad je bila akcija Maslenica, kada više se nije moglo izdržati, došao sa svojom 9. bojnom HOS-a, napravio ovdje velike poslove i napravio i zadao mnogo jada i operušali mnoge bele orlove i ostale. Prema tome, ali Škabrnja živi. Mi ono sjeme koje često moj prijatelj Marko Skejo zna reći, sjeme koje je posijano 90. godina, ona klica i niče. I niko više to sjeme uništiti neće. Jer mi imamo pouku što smo proživili, što smo doživili i više Hrvatsku svoju, kakva je, da je naša je i ne damo je nikome. Prema tome, slava hrvatskim braniteljima, slava civilnim žrtvama rata, slava svim braniteljima i braniteljicama u čitavoj domovini Hrvatskoj, a još jednom neizmjerno velika hvala hrvatskom narodu što ne zaboravlja nevino prolivenu krv Škabrnje. Kakva je osjećaj danas u Škabrnji? Evo, danas smo došli se ovdje na poseban dan pokloniti svim žrtvama Škabrnje, kao i Vukovara, kao i Voćina, kao i na sve one žrtve koje su pale za našu domovinu. Ovdje sam ponosan što sam u Škabrnji, a posebno iz razloga što mi je bila čast ratovati jedno vrijeme. 43 dana smo bili tu u Škabrnji, 9. bojna HOS-a je dala svoj obol u domovinskom ratu i zato sam ponosan da budem uz Marka Miljanića ovdje, Škabrnjanca koji je isto sa svojom postrobom dao svoj obol, koji smo, mogu reći, i napaćeni, ali svakako nema, mi moramo ustrajati i davati počasti i sjetiti se oni koji su dali života svoje za ovu domovinu, neka im je vječna slava i hvala. Samo kratko nekoliko zastrašujućih, frapantnih činjenica, podataka. U Škabrnji je 18. studenog 1991. godine ubijeno i masakrirano 43 civila i 15 hrvatskih branitelja. Sve ukupno u Domovinskom ratu Škabrnja imala 55 civilnih žrtava, a 85 je poginulo hrvatskih branitelja. Nakon rata još je 6 mještana stradalo od zaostalih minsko-eksplozivnih sredstava. Do oslobođenja Oluju Škabrnje ubijeno 86 osoba, tog 18.11. takozvana Jugoslavenska narodna armija potpomognuta sa četnicima, teroristima, krenula je u svoj krvavi pohod iz dva smjera. Taj bjesomučni napad je trajao negdje do popodnevi sati, do 16:30, kada se već ušlo u tu besanu mrtvu noć. Agresor je ispred svojih tenkova poslao žive štitove, civile, djecu, hrvatske branitelje koji su bili u podrumima, svi su oni jasno morali izaći iz svojih tih skrovitih mjesta i nad njim je napravljen stravičan zločin. Evo, toliko za ovaj put iz ponosne, tužne, ali vjerujem vječno hrvatske Škabrnje. Prošle su 33 godine od obrane Splita i razbijanja pomorske blokade Jadrana, a presudnu ulogu u toj bitki imala je prva obalno-topnička bitnica. Na tom borbenom položaju s kojeg je obranjen Split otvoren je spomen park.
Udruga veterana interventne prve obalno-topičke bitnice Kašuni organizirala je svečano obilježavanje 33. obljetnice obrane grada Splita i razbijanja vojno-pomorske blokade Jadrana. Ujedno je otvoren spomen park interventne prve obalno-topičke bitnice Kašuni na Kašunima. Se nalazi top 85 mm iz 1944. godine. Iz ovog topa 1991. se pucalo na zloglasni razarač Split. Tog dana i u jutarnjim satima neprijatelj sa svojim brodovima koji su se nalazili u Bračkom kanalu iz luke napao grad Split. Razorne granate padale su i pravile štetu po čitavom gradu, a uzele su živote dvojice pomoraca koji su poginuli na trajektu Vladimir Nazor. Topničke bitnice Hrvatske ratne mornarice uzvratile su paljbu i tada na otvorenoj sceni pred očima velikog broja Splićanina, Bračana i Šoltana odvijao se spektakl u vidu prave pomorsko-kopnene bitke. Danas možemo slobodno reći svoj na svome u nezavisnoj Hrvatskoj i sa Kašuna se vidi Hrvatsko more. Pogođeni. Jako mi je drago što smo mi kao Muzej Domovinskog rata u Splitu sudjelovali u postavljanju toga spomen obilježja topa. Model koji je korišten obrane Splita na današnji povijesni dan obrane grada. Tako da bi iskoristio ovu prigodu i zahvalio Ministarstvu obrane Republike Hrvatske, ministru Ivanu Anušiću što nam je ustupio i donirao taj top za potrebe ovoga spomen obilježja koji smo mi, on pripada Muzeju Domovinskog rata u Splitu i onda smo zajedno sa pripadnicima prve OTB Kašuni, gospodinom Čulićom i gospodinom Davorom Šolićom, sve izorganizirali i uspjeli postaviti top na to mjesto koji stoji kao svjedok tih slavnih dana i kao svjedok obrane grada Splita. Prva poruka bi naravno da oni svi moraju biti ponosni na svoje djelo. Djelo samostalne Hrvatske države je upravo na plećima izneseno i na ramenima hrvatskih branitelja i braniteljica, naravno, i svih onih koji su sudjelovali u obrani Republike Hrvatske, i zato sam neizmjerno ponosan i ovim činom danas kad se jedan lijepi eksponat, možda će malo djelovati militantno, ali doista nije, to je doista samo na uspomena na jednu fantastičnu bitku. Moramo reći naravno da se bitka za Split vodila i preko obronaka naših planina, gdje su hrabri branitelji svojim prsima i u rovovima dočekivali neprijatelja, a također i ovi ovdje momci odvažni koji su na brzinu se uspjeli organizirati, stvoriti jednu respektabilnu postrojbu i naravno svojim topničkim umijećem i prije svega naravno ogromnim hrvatskim srcem uspjeli su odbaciti ovdje neprijatelja, uspjeli su pogoditi taj famozni razarač Split koji je to jedinstven slučaj u svijetu da razarač koji nosi ime jednoga grada i razara taj grad. Ali evo, znamo svi kako je završio na slavu i čast hrvatskih branitelja i ja bih rekao naravno svi žitelja grada Splita koji su te dane zajedno sa svojim braniteljima strepili i iščekivali ishod bitke. Već od prvog dana studenog grad Split nestvarno je prazan. Scene su gotovo apokaliptične. Pusta riva, a puste su i ulice. Kafići su prazni, a ugostiteljski objekti zatvoreni. Gdje su Splićani? Tko je tome kriv? Samo su neka od pitanja koja se nameću. Odgovore na ista donosimo u sljedećim minutama. Sindrom dekice i streaming platformi ili... Ulazimo u zimu, a to je razdoblje kada je potpuna stagnacija. Dekice i platforme, parking zima ili splitsko stanje uma. Bilo kako bilo, Split je s dolaskom hladnijih dana postao skoro pa grad duhova. Već od kraja 10. mjeseca više tu čim se zatvaraju lokali, čim se
zatvaraju poslovni prostor i znači da je mrtav grad, ko će doći u grad. Pitanje je svih pitanja. Turistička sezona odavno je završila. Apartmanizacija pridonjela odlasku stanovnika iz centra, restorani su zatvoreni, a kafići prazni. Neka sociološka istraživanja pokazuju da se stambeni fond na Jadranu u prethodnih 20 godina, dakle da je udvostručio se broj praznih stanova s jedne strane, dakle radi se o jednom urbanizmu koji ne brine toliko o zajednici. O zajednici koja je usmjerena isključivo na jednu jedinu djelatnost, a to je turizam. Rekao bi ko da se ugasi svjetlo onog trenutka kada stanu avioni, to jest ovi jeftiniji letovi. A tada staje sve, i kafići, i restorani, i klubovi. Cijeli život grada Splita. Problemi su i ovakvi i onakvi, ali kaže se da riba uvijek smrdi od glave. Da je malo više sluha kod vlade, jer znate šta, nama zadnji avion kad se ugasi, mi smo gotovi. Znači, ljeto gori sve, a jesen, zima je, nažalost, prepuštena domaćima. A tih domaćih odavno nema. Em su se iselili iz centra grada da bi mogli zaraditi od rentanja stanova, em više nitko ne ide u grad. Navike su sada takve, sada se ide u shopping molove. Dijelovi grada poput Splita, iz samog centra Splita se izbjegavaju jer ne nude ono što bi trebali nuditi. Nažalost, to danas nude molovi, dakle razni trgovački centri, ali istini za volju, takvi trgovački centri su i osmišljeni prije svega u Americi sredinom 20. stoljeća, upravo da bi služili kao nadomjestak nekakvom trgu. A principi u njima su jednostavni. Sadržaji su tu od kave do šopinga, ručkova, ali i parkinga. Naravno, onih besplatnih, na koliko god sati hoćete. I baš je to ono što kažu naši sugovornici da Splitu nedostaje. Prvo jedan bi trebalo dogovoriti sa parking službom, grad Split, ne znam kako to već ide, da je po mogućnosti čak i besplatan, zašto ne? Ili nešto simbolično. Simbolično je i ono što ugostitelji zarađuju zimi, a neki od njih jedva krpaju troškove. Iako za to nikoga nije briga, jer kako se u narodu popularno misli, nakesali su se preko sezone. Jel možete vi uopće preživjeti s novcima od sezone godine? Ne, nema šanse. To je potpuna floskula i glupost. Oni se nakesaju ljeti, pa onda zimi zatvore da, ne znam, da putuju. Više putuju moji konobari nego ja. Parking, apartmanizacija, ugostiteljstvo i sezona, hranidbeni su lanac. Ako ugostitelji zarade, kupe cipele, ovi što proda cipele, kupi meso i to je cijeli krug. Krug koji još mnogi nisu shvatili da postoji, ali neki su i zadovoljni postojećim stanjem. Meni je dobro. Sad drugi ovisi kako se oni osjećaju, kako oni žele živjeti. Neko je zadovoljan s više, neko je zadovoljan s manje. Bilo kako bilo, Split nije jedini, ani prvi grad koji je postao prazan. To što se događa Splitu nije nešto novo. Svi modeli masovnog turizma na kraju krajeva završe u ovome. A tu su mnogi. Od Venecije koja ograničava vlastiti turizam do ostalih priobalnih gradova. Zaključak? Parking, apartmanizacija, visoke cijene, socijalna nedostupnost i neke druge društvene navike, jednako prazan grad Split. Grad Trogir predstavio zimsku adventuru. Adventski program bogat je kao i prošle godine, a sve s ciljem obaranja rekorda 2023. godine. Prljavo kazalište otvorit će advent 6. prosinca, a to su još i brojni poznati glazbenici. Ove godine uloženo nešto više financijskih sredstava nego proteklo. Idemo do Trogira. Novogodišnji program Trogirske zimske adventure uistinu je raznolik i kvalitetan, a trajeće od 6. prosinca do 5. siječnja na nekoliko različitih lokacija u gradu. Lokacije će poprimiti čarobnu blagdansku vizuru obogaćenu novim svjetlucavim dekoracijama. Želimo nadmašiti rekordnu 2023. godinu. Kazali su na predstavljanju adventa zamjenik gradonačelnika Trogira Viktor Novak i direktor turističke zajednice grada Trogira Marin Piveta. Imamo sedma trogirska adventura, zasigurno evo, kao i prošle godine i svih godina prije. Želimo da bude jedan od najboljih adventa u
cijeloj Hrvatskoj, da ne bude, eto, ne želim biti uopće skroman, jer smo prošle godine bili jedan od najboljih talenata u Dalmaciji, a ove godine želimo podignuti još jednu ljestvicu gore, da budemo još i bolje. Evo, mi kao grad Trogir smo dosta ulažemo i naravno u turističku zajednicu, u sam program manifestacija, isto tako i da ukrasimo i dodatno grad, sada svake godine bude nešto novo, tako želimo i ove godine da grad Trogir bude jedna mala jedna prava bajka kad za naše domaće ljude, isto tako i za naše naravno drage goste, jer to je, evo, period kad se svi vole malo opustiti i zabaviti, pa mi to želimo pružiti i našim građanima. Evo, kao što u nekim gradovima gledamo okolo manifestacije, idu uz naplate, Trogir je poseban zbog toga što sva naša događanja i sve manifestacije su potpuno besplatne, svi gradski parkinzi su također besplatni, da tako i na taj način privučemo dodatne gosta i da olakšamo našim sugrađanima da bude lijepo i da se dobro zabave i opuste tokom advent. Građane očekuju koncerti svima dragih lokalnih bendova i izvođača, pa tako na Badnje jutro uz tradicionalnu podjelu bakalara nastupaju Trogirski kanti. Ljubitelji klasične glazbe uživat će u koncertima učenika glazbene škole Josipa C. te Trogirskog gudačkog orkestra. 6. prosinca otvaranje zimske adventure, ove godine advent nam je na 5 različitih lokacija, u 30 dana više od 60 događanja, prljavo kazalište otvaranje, pored toga imamo Divlje jagode, Minea, Adi Šoše, Željko Bebek, Crvena jabuka, Novi fosili, Hari Mata Hari, Vojko V, Giuliano i diktatori za doček nove godine, Damir Keđo i Žaža, Daleka obala, Grupa Kambi, uistinu najbogatiji program, očekujemo veliki broj posjetitelja, kompletno besplatan program za sve naše građane i posjetitelje, i to nam je i cilj. Prošle godine smo, evo, po čitateljima dobili nagradu 3. najljepšeg adventa u Hrvatskoj u kategoriji srednjih gradova. Mislim da je iznimno bitno našim građanima i posjetiteljima ponuditi to u zimskom periodu i zbog toga i radimo tako u tom cilju. S obzirom na to da Trogir ulaže u brendiranje destinacije, odvojena su velika financijska sredstva. Riječ je o iznosu oko 200.000 eura. Što se tiče financijskih sredstava, u suradnji turističke zajednice i grada Trogira izdvojena su velika financijska sredstva, ukupno gledajući i izvođače i blagdansko ukrašavanje grada oko 200.000 eura. Sami program prelazi 100.000 eura, dok dodatna sredstva od 20.000 eura su uložena u nabavku novih adventskih kućica koje će biti isporučene ugostiteljima na glavnom gradskom trgu. Pored toga je uloženo nekih 20.000 eura u dodatno blagdansko ukrašavanje adventskih lokacija i stare gradske jezgre. I mislim da je to iznimno bitno, jer trebamo se brendirati kao destinacija i zimi i zbog toga i radim na taj način u gradu Trogiru. Naravno, i na djecu se mislim. Kao i prethodne godine, Luna Park će biti na istoj lokaciji. Pa tako isto imamo i program za djecu, kako imamo u 30 dana, imamo, mislim, sigurno 15-ak manifestacija za naše najmlađe. Isto tako imamo i Luna Park koji će biti na T1 velikom parkingu, evo, kao što spominje gospodin, kraj Novog Mosta. Božićna bajka u Trogiru ove godine posebno će razveseliti djecu koja će uživati u susretima sa Svetim Nikolom, Svetom Lucijom i Djeda Mrazom. A pregrš kvalitetnih likovnih radionica, dječjih predstava i interaktivnih sadržaja garantiraju odličnu zabavu za zimske praznike. Ove godine na glavnoj lokaciji trgu Ivana Pavla II. Bit će predstavljene 3 ugostiteljske kućice savršene za druženje sa najmilijima uz blagdanske delicije. Kao i do sada, osiguran je besplatan parking na gradskim parkiralištima za sve posjetitelje. Pošast modernog doba, ovisnost koja svake godine uzima brojne živote. Mjesec borbe protiv ovisnosti u Republici Hrvatskoj obilježava se u razdoblju od 15. studenog do 15. prosinca. Svake godine u navedenom razdoblju obilježavanje se provodi s ciljem upozoravanja cjelokupne javnosti na problem zlouporabe svih oblika sredstava ovisnosti, a osobito droge. Time se nastoji potaknuti sve subjekte u društvu na aktivnu borbu u prevenciji. E
ekstazi, moli, speed, dop, horse, žuto i trip. Sve su to ulični nazivi za vrste droga. Neke se proizvode iz morfija, neke ekstrakcijom iz gljivica ili umjetno u laboratorijima. Jedno im je zajedničko. Većina koja ih koristi počinje s marihuanom, često uvjereni da će i na njoj ostati. To je bilo u osnovnoj školi. Marihuana i hašiš, ono kako... Tako smo počeli za radoznalost. Radoznalost, koja je u periodu puberteta izraženija nego ikad. Društvo ih pokreće, a osjećaj je, kažu, neopisiv. To je ko, stvarno ko neka gumica. Ono, izbriše vam sve i ono, vi pravite dan sebi kako vama paše. A taj neopisiv osjećaj samopouzdanja i topline nitko ne može nadomjestiti, a okolina, kao i roditelji, nažalost, sazna prekasno. Većina ovisnika, sadašnjih ili liječenih, dolazi iz disfunkcionalne obitelji. Nisam doma nalazio, nije se nikad otvoreno pričalo o nekim problemima. Naprimjer, kad sam ja imao taj problem i to sve, sve to bilo ovaj... Ja sam se pobrinio oko toga. Hoće li ići na liječenje, odluka je koju ovisnik mora donijeti. Teške su to situacije u obitelji, s kojima se roditelji često ne znaju nositi. U početku da, ali kad sam se vratio prvi put s liječenja, pa su vidjeli da nema tu ništa, da to nije pomoglo, onda su i oni ono... digli ruke. Pošast koja uzima živote, Split je 90-ih pretvorila u narkomaniju. Period rata, znate, ono, onda je bilo samo to, taj rat, ono, traumatično iskustvo, znate, ono, kako su onda ljudi živjeli i društvo i to sve, ovo, ono, nije se toliko gledalo na nas šta radimo i kako radimo i govorim, toga je bilo previše. U 21. stoljeću ovisnici su stigmatizirani. Na njih se još uvijek gleda kao na ljude s kriminalnom prošlošću, čiji je ovisnički život izbor, a ne bolest. Smanjenje štete ono je što je ključno, kako bi se zaštitilo društvo od droge, a ovisnici od predoziranja. To se odnosi na politike, intervencije i programe gdje se nastoji smanjiti šteta uzrokovana korištenjem droga. To znači da mi tu zauzimamo jedan stav gdje mi nismo kriminalni sustav, mi njih nećemo kriminalno goniti, niti ih osuđujemo, mi prihvaćamo njih takve kakve jesu, ako se žele liječiti mi njima omogućavamo da se spoje sa ustanovama. Početak uglavnom kreće u srednjoj školi, iako nije pravilo. Nije ni pravilo put od marihuane do heroina, ali je nažalost česta pojava. Nemojmo da nas zavarava što je sada na neki način heroin možda malo u pozadini današnjice i te nekakve, rekao bih, pomame za psihostimulansima. Ma on je uvijek tu i on će stalno biti tu, a vi možete koristiti psihostimulanse 2-3 dana. Dakle, i nakon toga morate smiriti mozak na neki način, malo ga spustiti. A izaziva psihičku i fizičku ovisnost. Na heroin kažu da se navučeš odmah čim ga probaš, zato što je toliko dobar. Ono. Ove druge droge, ono, šta ja znam, one su isto bile dobre, ono, šta ja znam, išli bi na partije, ove tehnore, vitaj, džiru, znate, ono, i onda i tu ima svega, ekstazija, kokaina, amfetamina i tako dalje. Ali onda ti je najbolje vratiti se u heroinu i onda opustiš se i zaboraviš na sve brige. Većina heroinskih ovisnika zajednički rabi igle i šprice i zato su izloženi opasnosti od zaraze HIV-om. Iako ideja darivanja besplatnih šprica za ubrizgavanje heroina od strane države možda zvuči strašno, istina je potpuno drugačija. Jedan od programa koje mi nudimo kao udruga su zamjena, odnosno
osiguravanje čistog pribora za injektiranje kako bi se smanjilo izvori zaraze i slično. Ovisnici su podložni ritualizaciji. Nakon dužeg uzimanja droge javlja se tolerancija, što znači da su potrebne sve veće količine droge kako bi se postigao prvotni osjećaj. A ni zamjena baš ne pomaže i ona stvara ovisnost, a ovisnici iskorištavaju pristup drugim lijekovima. U zadnjih 3 godine sam izgubio 7 prijatelja radi, na primjer, mišanja svakakvih tih kao terapija, razumijete. Niko nije umrao od droge, ono baš od heroina da je uzeo, nego isključivo od mišanja tableta. Želja za bijegom od stvarnosti dovela ga je do ruba. Droga mu je, kako kaže, malo toga dala, a puno uzela. Život u komunama i pokušaj skidanja njegova su stvarnost, a plan za budućnost samo je jedan. Plan je preživjeti ovaj dan. Međunarodni dan djece, ovakav dan, nudi inspirativnu polaznu točku za zagovaranje, promicanje i slavljenje dječjih prava, otvarajući dijaloge i akcije koja će izgraditi bolji svijet za djecu. Na ovaj dan zagovara se i podiže svijest o zaštiti i ostvarivanju prava svakog djeteta, pogotovo u digitalnom dobu. Svjetski dan djece skreće na pozornost, to jest ukazuje kako i svaki najmlađi sugrađanin kao individua u konačnici predstavlja novi naraštaj i našu budućnost. Ujedno je podsjetnik kako imaju priliku postići svoj puni potencijal. Po UN-ovoj konvenciji o pravima djeteta, dijete je svaka osoba mlađa od 18 godina. Je li to dobno ograničenje koje bi se trebalo preispitati u novim okolnostima modernog života? Odgovara psihologinja Mirjana Nazor. U nekim državama čak sa 16 godina mladi dobivaju pravo glasa. Neki smatraju da su mladi dovoljno zreli i odgovorni da mogu pristupiti glasanju sa 16 godina. Ja bih kazala da je to jako individualno. Međutim, generalno gledajući, meni se čini da su istraživanja pokazala da danas mladi zapravo kasnije sazrijevaju. Emocionalno, ja bih rekla i socijalno, zapravo kasne i veliko je pitanje koliko je njih doista i sa 18 godina zrelo za odgovorne odluke. Valja razmisliti kako možemo doprinijeti boljitku kroz sustav i obitelj. Danas smo u fokus postavili goruće pitanje zaštita djece u digitalnom dobu i suvremenom svijetu. Na isto su odgovorile savjetnica pravobraniteljice za djecu te ravnateljica MIOC-a. Društvene mreže nameću nekakve svoje trendove, tako bih rekla, teško ih je slijediti, nameću jednu sliku koja nije stvarna slika. Djeca se nastoje približiti svojim junacima sa društvenih mreža. Asocijacija na internet i društvene mreže odraslima, pogotovo koji brinu o djeci, je uvijek nekakva negativna. Djeca će tu doživjeti brojna kršenja svojih prava, istina mogu doživjeti i doživljavaju. Ja? Od razno raznih uvreda, sadržaja koja njima nisu primjerena njihovoj dobi, ali istovremeno mogu i ostvariti svoja prava. Internet je alat i zaista je važno da mi odrasli osvijestimo da smo mi ti koji smo odgovorni poučiti djecu kako se ponašati na internetu. I mislim da je recimo njih najvažnije naučiti da oni se prema tim informacijama odnose kritički, da se uvijek pitaju koliko u tome ima istine i ono koliko su zapravo ona realna. Jako puno vremena provode, dakle ono što bih savjetovala roditeljima, da im ograniče vrijeme boravka, da im ograniče korištenje mobitela nekako vremenski. I ja znam da to nije lako i da je to borba, ali biti roditelj nikad nije bilo lako, a pogotovo u današnje doba to nije. Sve više europskih zemalja zabranjuje korištenje mobitela u školama. Kako se suprotstaviti novim izazovima gdje je informatička pismenost nužna i nezaobilazna sfera? Vi znate da je to škola koja dosta koristi tehnologiju u određenim predmetima. I mislim da tehnologiju, ono kombinirati jednu kao tehnologiju sa
konzervativnom nastavom, klasičnom nastavom od koje nikako ne treba odustati, je zapravo dobra stvar. Dakle, sve koristiti smjerom. To je polemika i ovdje i već jedan veliki broj škola je unutar svojih internih akata, odnosno kućnih redova, zabranio korištenje mobitela za vrijeme nastave. Ja se zaista s tim slažem. Znači, zakon vas nigdje ne priječi niti da ga koristite, ali niti da je, niti da je zabranjen. Ko čini mi se važno, a to je uvođenje medijske pismenosti u škole. Jer negdje mi se zalažemo evo godinama da već od prvog razreda pa i od predškolske dobi je medijska pismenost nešto što je danas osnovno, što je stup da bismo mogli zapravo se sigurno svi zajedno kretati i moći biti u stanju procijeniti koji su to rizici korištenja mobitela, interneta i onda donijeti nekakve ispravne odluke na dobrobit djece. Tektonske promjene u primjeni tehnoloških sustava i ubrzanog tempa traže bolji društveni odgovor. Ono što mi kao škola možemo napraviti, radimo, to je da djeci pružimo razne događanja, aktivnosti koje, kao što su recimo pub kvizovi organizirani, pa organiziramo glazbene kvizove. To u stvari rade oni na nekakav naš poticaj. Usmjeravamo ih prema humanitarnom radu. Mislim da roditelji ponekad prebrzo odustaju. Prebrzo kažu mi tu ništa ne možemo, takva su vremena. Pokušavamo nešto zabraniti, pa od toga nema koristi. I ja se slažem. Od zabrana doista nema koristi, ali opravdanje, takva su vremena, ne stoji. To se moglo i prije 50 godina za neke stvari također slegnuti ramenima i kazati ne može se, može se. Mimo ove goruće problematike za djecu, moramo stvoriti prijateljsku atmosferu gdje prepoznavaju u toku socijalizacije dobre i loše aspekte, da im nisu uskraćena osnovna životna prava jer ih se iskorištava kao radnu snagu, da ih ponekad sudjeluju u ratnim zonama. Međunarodni dan djeteta obilježava se 20. studenog, podsjećajući na Konvenciju o pravima djeteta usvojene 89. godine. Tri stvari su nam ostale od raja. Zvijezda u noći, cvijeće po danu i dječje oči Dante Alighieri. Poštovani gledatelji, za kraj emisije još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Obilježava se mjesec borbe protiv ovisnosti u Republici Hrvatskoj. Je li Split postao grad duhova? Obilježen dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i obljetnicu stradanja Vukovara i Škabrnje. Bilo je to sve u ovom izdanju emisije Sedmica. Vidimo se i sljedećeg puta. Do tada, srdačan pozdrav!